U islamu uče da Allah nikad ne posjeća čovjeka, da Bog nikad ne posjeća. Znao sam da sam protiv islama počinio veliki grijeh i bojao sam se da mi nikada neće biti oprošteno. Božja prisutnost bila je u sobi i ja sam bio presvjedočen njegovom svetošću. Sve to je zbivalo se istovremeno. Bio sam presvjedočen svetošću što je stavilo svjesnost tereta grijeha na mene. I znao sam da zato što je on pravedan, on me mora ubiti. Izbrisati me s lica zemlje, jer sam toliko pun grijeha. Ja sam plakao jer zaista nisam želio umrijeti. Ali znao sam da nemam šanse. On je bio tako svet, a ja tako pravedan, tako pokvaren. Pa sam se povukao u kut, pognuo glavu, podigao ruke i molio: Bože, oprosti mi Bože, oprosti mi. Dok sam tako plakao i govorio oprosti mi, osjetio sam dodir na mom ramenu i čuo glas koji govori: opraštam ti. Istog trenutka kada su te riječi izgovorene, ja sam fizički čak osjetio oprost. I nisam mogao to razumjeti. Rekao sam: čekaj malo. Muslimani kažu Bog je milostiv i dobar, ali ne znaš da li si spašen do sudnjeg dana. Zato ne postoji niti jedan stih u Kuranu koji kaže da je Muhamed u raju. On mora čekati, kao i svi drugi ljudi, dan uskrsnuća kada će svima biti suđeno. Znači, tko je taj Bog koji kaže oprošteno ti je? I da ja čak osjećam taj oprost do danas. Ja sam ga pitao: tko si ti koji daješ oprost i osjećaj da mi je oprošteno? Rekao je: ja sam put, istina i život. U trenutku kad sam čuo te riječi, bio sam svjestan njihovih ogromnih važnosti, ali apsolutno nisam znao što to znači. I dalje nisam znao tko je taj Bog. Pa sam ga pitao: kako se ti zoveš? Isus Krist, živi Bog, odgovorio je. I u trenutku kada je izgovorio te riječi, osjetio sam se kao da mi je netko izvadio sve kosti iz tijela i samo sam se srušio licem na zemlju i jecao u Božoj prisutnosti. U Božoj prisutnosti. Samo sam jecao. I dalje ne mogu. Prošlo je skoro već 18 godina. I dalje ne mogu zaboraviti njegovu ljubav, njegovu milost. Nikad neću zaboraviti što je učinio za mene. Rekao je: opraštam ti, i ja sam se osjećao oproštenim. I pao sam na lice i samo sam plakao i jecao, jer toliko godina sam želio udovoljiti Bogu. Ali ništa što sam činio nije bilo dovoljno. Osjećao sam se tako prevarenim jer su mi rekli: ako treba i ubij u ime Allaha. Ali Bog kaže: ali Bog kaže: ljubi, oprosti. I to je sve što je moje srce bilo tražilo, za čim je čeznulo i koje je reklo: da, to je istina o Bogu. Bog je ljubav. Plakao sam tako 2 sata kraj njegovih nogu. I kada sam pogledao gore, vidio sam nešto kao televizor, kao neki ekran, a u njemu ljude različitih nacionalnosti, generacija različitih i različitih pozadina. I svaka osoba koju sam vidio sam i njezine grijehe s njom, koje su učinili
Plakao sam i rekao sam, Gospodine, pa ja živim među tim ljudima, svi su oni grešnici. A Gospodin je rekao, kako lako sam tebi oprostio. A ja sam rekao, vrlo lako. Lako kao što je piti vodu. Trenutak kasnije sam se ispravio i rekao, ne, čak i lakše nego što je piti vodu. A on je rekao, isto kao što sam lako tebi oprostio, tako mogu oprostiti i njima. Ali tko će im to reći, pitao me. Odgovorio sam, pošalji mene. Tako sam postao kršćanin. Tako sam molio dalje. Bože, pošalji mi Bibliju. I u zatvoru netko iz nekog drugog sektora mi je prišao i dao mi knjigu i rekao drugi dan, ovo si tražio. On je bio iz druge pozadine i pričao je hinduistički. Ja sam odmah znao da je to Biblija. Rekao sam, hvala ti Bože, sinoć sam se molio, a ti si mi već jutros providio. To je tako prekrasno. Ti zaista jesi svemogući Bog koji tako brzo proviđa. To je živa Božja riječ, kažem vam. Ja dijelim svoje svjedočanstvo kako bi ljudi čuli o tom svemogućem Bogu. Ne očekujem da itko postane kršćanin samo zbog mog svjedočanstva. Moje svjedočanstvo je dobro za mene. Želim da ljudi shvate ovo. Da je ovo priča o svemogućem Bogu, koji sve može i koji traži sva gladna srca, koji voli cijelo čovječanstvo svom jačinom i snagom. Ako netko čuje moje svjedočanstvo, stvarno bih volio da samo kažu, ok, Bože nebeski, stvoritelju svega, ako je to istina, i ja to želim, i ja sam siguran, i ja ti garantiram da će svemogući Bog, koji je dotaknuo i promijenio moj život i totalno mi oprostio sve što sam učinio, i koji me učinio sigurnim da ću biti s njim u nebu, da će njima dati tu sigurnost koju je dao i meni. I dati će im okus istog oprosta i iste ljubavi. I to je tko Isus Krist jest. I sva slava njemu, danas i zauvijek. Amen. Moj prijedlog muslimanskoj ženi ili muškarcu. Znam da se mnogi pitaju je li Isus Krist Bog, može li ljudsko biće biti Bog. Naravno, niti jedno ljudsko biće ne može postati Bog. Ali, ja sam vjerovao čak i kao musliman da svemogući veliki Bog, da on može učiniti sve. Ali, može li Bog, taj veliki Bog, postati čovjek? Može li se Bog pokazati u tijelu čovjeka? Da, može. I zato kao kršćani mi ne kažemo da je Isus Krist Sin Božji samo što je Bog imao dijete, već se Bog pokazao u tijelu Isusa Krista cijelom čovječanstvu. Ja izazivam bilo koga, ako pitaju Isusa Krista sa srcem koje je ispravno, i Bog zna to, mi ne možemo testirati Boga, mi ne možemo izazivati, preispitivati Boga, ali možemo tražiti Boga sa poniznim stavom i reći mu, Bože svemogući, imam člana obitelji koji je bolestan, ili imam nekoga kome je zaista potrebno iscjeljenje, ili imam pitanje, imam slomljeno srce, ili pun sam depresije i nijedan doktor mi ne može pomoći, ili nemam nade, osjećam se kao da nemam mir. Ako pitaš, postoji li nada u Isusu Kristu, postoji li iscjeljenje u njemu,
Postoji li možda iscjeljenje za moju obitelj? Neka vrsta spasenja od te depresije? Pitaj tada u ime Isusa Krista i primit ćeš, jer On je svemogući Bog. Ti isprobaj, vidjet ćeš. I to je tko Bog jest.